Vjerujemo da ćemo postići dogovor o suradnji u okviru iduće parlamentarne većine. Obavili smo prošlog tjedna razgovore sa predstavnicima nacionalnih manjina. Obavili smo i kontaktirali niz drugih zastupnika koji nisu ni SDP, ni MOST, ni Možemo. Tako da ćemo u sljedećim danima razgovarati sa svim onima koji imaju svoje izvorne mandate i koje pozivamo na suradnju. Smatramo da Hrvatskoj ponovno treba politička stabilnost, da joj treba što brže formiranje, prvo konstituiranje sabora, onda formiranje nove vlade i nastavak rada na gospodarskom rastu i razvoju, na očuvanju socijalne kohezije, na pripremama za turističku sezonu, za daljnje međunarodno pozicioniranje. Vidjeli ste današnje podatke Državnog zavoda za statistiku koji su itekako indikativni, dakle procjena DZS-a kad je riječ o ukupnom gospodarskom rastu u 2023. više nije 2,8% kao što je bila prije par mjeseci, ona je sada 3,1%.